Radio Sljeme. Najzagrebački radio. Svi smo, pogotovo u gradskoj užurbanosti, preopterećeni. Svi trebamo predah od svoje uobičajene rutine. Možda vam i u idućim minutama predložimo aktivni predah. Par koji me od moje rane mladosti pa čak i djetinjstva, jer poznajemo se tako dugo, oduševljava uvijek iznova svojom smirenošću, duhovitošću i životnom radošću, mogu napokon predstaviti i u programu Radio Sljemena. Diplomirana arheologinja Vesna Tenodi, djelatnica je za razvoj zajednice u Sidneju, prevoditeljica, autorica knjiga i osnivačica centra ModroGorje. Inženjer građevinarstva Damir Tenodi, majstor je terapeutskih i borilačkih vještina, podučava tai chi, qi kung i meditaciju na sveučilištu u Sidneju, vodi seminare i održava prezentacije stres menadžmenta, a posljednjih nekoliko godina radi i s hrvatskim grupama. Već više od 30 godina žive u Australiji, a svoj dvomjesečni boravak u Zagrebu odlučili su provesti više nego radno. Damir Tenodi u Zagrebu je najprije podučavao karate, a krajem 70-ih u poduku osim borilačkih vještina uključio je energetske vježbe i terapeutske forme, kao što su tai chi i qi kung. Skladni i lijepi pokreti prvo je što plijeni pažnju, no pored dobro utreniranog tijela, jako je važno imati i dobro utreniran um. Oko milijardu ljudi prakticira tai chi u svijetu i kaže da je to najpopularniji sport, što i nije sport, nego je to više disciplina ili samodisciplina. A tai chi je fizička i mentalna disciplina temeljena na filozofiji, na orientalnoj medicini i na borilačkim vještinama. Tai chi i qi kung koriste prirodne pokrete i mentalnu opuštenost da bi ojačali tijelo, da bi vitalizirali tijelo i da bi smirili um. I onda, što je najvažnije, iz takvog stanja počeli razmišljati o svom životu. Znači, svrha vježbanja je taj čija nije samo zdrav život, nego i smislen život. Znači, ljudi koji treniraju, prakticiraju taj čiji, oni vježbaju, oni razmišljaju i oni meditiraju. Samo takvom kombinacijom aktivnosti može se oplemeniti život. Australci imaju tu privilegiju imati ovakvog majstora tai chija uvijek uz sebe, a Zagrepčani samo ponekad imaju priliku biti na tečajevima. Jedan je u tijeku. Jedan je tečaj u tijeku i još više njih slijedi. Radimo Anan-Do metode kao Anan-Do qi kung, Anan-Do tai chi. I to su specifične metode jer se baziraju na određenom učenju koje povećava efikasnost tih metoda. Sada smo ovaj dolazak nazvali SMS, to znači stav mijenja sve. Nije u tai chiju ili u qi kungu važan, recimo, talenat, nije važna, nisu važne godine, nego stav. Osim toga, kažemo da dolazimo sa metodama koje su hitne mjere za krizna vremena, jer živimo u kriznim vremenama i fizičkom, emocionalnim i mentalnim krizama koje proživljavamo. I za takve vremena treba modificirati ili prilagoditi te metode da budu efikasne. Znači, nema više vremena da se usavršavaju metode, nego da se donose radikalne odluke. Da se promijeni stav prema sebi, prema životu i prema svijetu. I čovjek koji želi stvarno da bude i vidi sebe kao ozbiljan vježbač, praktikant tai chija, on će osjetiti potrebu u ova krizna vremena da kaže: moram se promijeniti. I kada to osjeti, taj impuls, onda traži načina kako bi se promijenio i oplemenio i osmislio svoj život. A gdje se to sve održava? Održava se u školskom građevinskom centru u Sopotu. A kontakt je gospodin sensei Boro Ranićović i njegov broj mobitela je 095 90 121 05. Sutra imamo na Bundeku besplatnu radionicu u 10 sati ujutro. Znači, mogu se priključiti svi zainteresirani ljubitelji tai chija, qi kunga i karatea
i pa ćemo im pokazati i pomoći im da se malo razgibaju i fizički i mentalno. U Katumbi, glavnom centru Blue Mountains, području nedaleko Sidneja, ovaj par hrvatskih Australaca otvorio centar ModroGorje, zamišljen kao umjetničko-duhovni centar i galerija. No nije sve teklo glatko. Ako želite saznati nešto o ModroGorju, to je naša galerija u Blue Mountains, predivnom području pored Sidnija. Tu smo namjeravali otvoriti galeriju i wellness centar i istovremeno vrt skulptura. Međutim, prije 2 godine, kad je objavljena moja knjiga Dreamtime Set in Stone, istina o australskim aboriđanima, počeli smo doživljavati neugodnosti, nerazumijevanje i napade od nekolicine vrlo nasilnih aboriđana koji su potpuno krivo razumjeli ideje navedene u knjizi. Taj bijes se protegnuo na slike naše umjetnice Džine Sinozić, koja je vrlo cijenjena u Australiji i njezine slike su u svim većim galerijama i muzejima. Zatim na rad od 8,5 tona skulpturu u pješčanjaku koji je isklesao naš kipar, naš mislim ModroGorje suradnik Benedikt Osvat, i skulptura je vandalizirana nekoliko puta nakon što je službeno otvorena, odnosno otkrivena svijetu u ožujku prošle godine. Nakon svih tih problema koji su preopširni i prekomplicirani da bismo ih sada navodili, naša priča sa ModroGorjem se svela na naše zalaganje za slobodu izraza, slobodu misli, slobodu govora i umjetničku slobodu koja je nama uskraćena. Znači, sada u Sidniju vodimo akciju protiv cenzure umjetnosti, a zatim i svih drugih načina ograničavanja slobodne misli. Nakon nekoliko art performance događaja u Sidniju, kao što je oslikavanje velikog murala sa nekolicinom umjetnika iz Sidnija i u planinama u Blue Mountains, sada smo svoj projekt koji nazivamo DreamRaiser doveli u Hrvatsku i angažirali broj hrvatskih umjetnika kojima je isto tako misao ili cenzura nešto neprihvatljivo i odbojno i koji sudjeluju u projektima koje vodimo u Zagrebu. Najbliža suradnica i voditeljica projekata zagrebačkog dijela tog međunarodnog projekta je akademska slikarica Marina Lapadatović, s kojom smo napravili veliki mural na rotor dijelu Zagreba sa Wanjinama, koji su mitološka bića iz aboriđanske duhovne tradicije koju su aboriđani nažalost potpuno zaboravili. Tu istu ikonografiju smo iskoristili i u nedavnom art eventu na Trešnjevačkom placu, koji se odvijao paralelno sa Tai Chi Chi Kung demonstracijom, gdje smo imali i broj drugih umjetnika, kao što je Sunčica Đajić, koja je majstor u kaligrafiji, ispisivala je našu poeziju. Marina Lapadatović je kreirala instalaciju sa likom Wanjina, a mi ostali, ja kao inicijator projekta sa grupom naših DreamRaiser suradnika, smo sadili simbolično 71 Wanjina cvijet, koji su kao ruke prijateljstva, poziv na suradnju, poziv na razmjenu umjetnosti i duhovnosti, ne bismo li oživjeli i lokalno i globalno i u Hrvatskoj i u Australiji, jer su nam obje zemlje zapravo domovine. Želite li se upoznati s Tai Chi-em, ali i družiti s umjetnicima slobodnog duha, zaputite se uskoro u Opatiju. U Opatiji smo zadobili suradnju jednog predivnog čovjeka, svestranog umjetnika koji je i vlasnik galerije i glazbenik, zove se Silvano Martinčić, Salpa, i on vodi galeriju Opatijski portun, koja je pored hotela Ambasador, vrlo lako ju je naći. Silvano nam je izašao u susret jer ga je isto tako šokirala misao da
u demokratskoj zemlji kao što je Australija netko može cenzurirati umjetnost. Kod njega ćemo u subotu 24. rujna od 12 do 6 održati Art Happening. To će biti više slojni performance gdje ćemo stvoriti novu instalaciju pozivajući goste i zainteresirane da sudjeluju u tome i ostave i svoj trag i imati istodobno izložbu naše DreamRaiser grupe i Marine Lapadatović, demonstraciju Tai Chi-a uz dobru glazbu i zabavu, razmjenu ideja i prijateljevanje. Ljudi koji žele doći iz Zagreba, to je ugodna vožnja, ne preduga, do Opatije, isti dan se na večer mogu vratiti, a ako se žele predbilježiti, što bi bilo poželjno, bilo bi dobro da se jave organizatoru svih naših aktivnosti u Hrvatskoj, a to je docentar i voditelj Anan-Do Majstor, sensei Boro Ranitović. Njegov telefonski broj je 095 90 121 05. Na Mystic sajmu na Zagrebačkom velesajmu od 14. do 18. ovoga mjeseca moći ćete sudjelovati na besplatnim radionicama Tai Chi-a, razmijeniti iskustva, naučiti nešto novo ili svoju kućnu biblioteku pak upotpuniti novom knjigom. To je prva knjiga trilogije Dream Time, Set in Stone, koju sam radila sa aboriđanskim šamanom i osim te knjige bit će na našem štandu tokom Mystic sajma ponuđena i Damirova nova knjiga Desperately Seeking Yin o Tai Chi-u i Qigongu i filozofiji, koja zapravo ista filozofija, iste ideje i poduka našeg majstora, majstora Anande, koji je pokretačka snaga iza svega što radimo, koji je majstor pete razine i majstora šeste razine s kojima surađujemo. Kroz obje knjige i kroz sve što radimo plasiramo iste ideje za koje vjerujemo da mogu oplemeniti ljudima život kako bi bili korisni sebi, svijetu i njemu. Kako god, kojim god imenom da njega nazivaju, mogu ga nazivati Bogom, Wanjinom, duhom, duhovnošću, svemirom ili mirom. Svatko bi od nas morao ponekad pobjeći od svakodnevnih briga i tako sačuvati svoje mentalno zdravlje i unutarnju ravnotežu. Hoće li to biti boravak u prirodi ili pak Tai Chi koji smo danas predstavili, odaberite sami. Možda biste svoj mir mogli pronaći slušajući dobru glazbu na radiju. Zato ostanite uz nas, uz Radio Sljeme. Ostanite uz Radio Sljeme.